Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli. U video lekciju Matematika za peti razred. Danas ćemo povezati razlomke i mjerne jedinice. Ovo je jedna stranica bakine kuharice s receptima. Kako bakina vaga pokazuje samo grame, pomozimo joj izvagati potrebne sastojke za kolač. Vidimo u receptima da se pojavljuju razlomci. 1/10 kilograma oraha, 0,3 kg šećera, recimo 1/4 kg brašna i tako dalje. Pa pogledajmo što mi to trebamo ovdje računati. Želimo izvagati 1/10 kg, na primjer brašna. Koliko bi to bilo grama? Vidimo da vaga pokazuje samo grame, odnosno na njoj vidimo brojeve 100, 200, 300, 400, 500 i tako dalje. Da bismo odredili koliko iznosi 1/10 kg u gramima, moramo se sjetiti koliko je manjih mjernih jedinica sadržano u većoj, odnosno koliko grama imamo u jednom kilogramu. Pa prisjetimo se, 1 kg sadrži 1000 grama. I to je važno za znati. Pa pogledajmo kako ćemo odrediti koliko je 1/10 kg. Možemo si taj kilogram prikazati recimo ovim pravokutnikom. Sjetimo se što nam govori nazivnik. Nazivnik 10, desetina, kaže da cijelo moramo podijeliti na 10 jednakih dijelova. U ovom slučaju cijeli kilogram trebamo podijeliti na 10 jednakih dijelova. Podijelimo ga prvo na 5 i onda još na pola i imamo ukupno 10 jednakih dijelova. Kako nas zanima koliko je to u gramima, mi se prisjetimo da je kilogram isto što i 1000 grama i mi na ovaj način 1000 grama dijelimo na ovih 10 jednakih dijelova. Koliko grama dolazi u svaki dio? Tako je, dolazi 100 grama. Dakle, u svaki dio dolazi 100 grama. Pogledajmo sada brojnik. Brojnik 1 kaže da mi trebamo jedan takav dio od 100 grama. Evo, pa je to 1/10 kilograma. Dakle, vidimo da 1/10 kilograma iznosi 100 grama. Kako bismo mogli zapisati što smo mi sad radili? Mi smo 1 kilogram, dakle 1000 grama, dijelili na 10 jednakih dijelova jer smo tražili 1/10. Kako nam je brojnik bio 1? Ovo je ujedno i odgovor koliko 1/10 kilograma ima grama. Pogledajmo drugi primjer. Odredimo 1/20 kilograma u gramima. Dakle, vidimo da to nije cijeli kilogram, nego nešto manje od toga. Zanima nas koliko točno. Da bi odredili 1/20 kilograma, ponovno si prikažimo kilogram, na primjer, pravokutnikom. Što sad trebamo učiniti? Trebamo ga podijeliti, kako kaže nazivnik, 20 na 20 jednakih dijelova. Pa podijelimo ga. Evo. Pritom se sjetimo da ovaj kilogram sadrži 1000 grama i mi zapravo tih 1000 grama trebamo rasporediti na 20 jednakih dijelova. Koliko grama dolazi u svaki dio? Tako je. U svaki dio dolazi 50 grama. I sad bi nastavili tako dalje. U svaku 20 pišemo 50 grama. Pogledajmo brojnik. Brojnik je 1. To znači da nama treba 1/20 kilograma. Evo, to je točno 50 grama. Pa ponovimo još jednom kako smo odredili 1/20 kilograma. Tako što smo se prisjetili da je kilogram zapravo 1000 grama. Nakon toga smo tih 1000 grama podijelili na 20 jer smo tražili 20. Dakle, na 20 jednakih dijelova, svaki dio je iznosio 50 grama, prema tome 1/20 kilograma je 50 grama. Pogledajmo i treći primjer. Koliko je 1/4 kilograma u gramima? Ponovno, prikažimo 1 kilogram kao pravokutnik, nazivnik je 4, pa ga podijelimo na 4 jednaka dijela. Koliko grama dolazi sada u svaki dio?
Pa ponovno se sjetimo da 1 kg ima 1000 grama. Tih 1000 grama rasporedimo u ova 4 jednaka dijela, znači u svaki dio dolazi 250 grama. Kako je naš brojnik ponovno 1, mi trebamo jedan takav dio, dakle jedan dio od 250 grama. Prema tome vidimo i po crtežu da 1/4 kilograma je 250 grama. Kako bismo zapisali što smo radili? Kilogram, odnosno 1000 grama, smo dijelili na 4 jednaka dijela i dobili da u jednom dijelu imamo 250 grama. Pogledamo slične zadatke. Međutim, sada je brojnik različit od 1. Kako bismo odredili koliko je to 0,3 kilograma? Ponovno moramo znati da kilogram ima 1000 grama. Pa ponovno naš kilogram, odnosno pravokutnik, podijelimo na onoliko jednakih dijelova koliki nam je nazivnik, znači na 10. Podijelimo na 10 jednakih dijelova. Prvo na 5 i još onda po pola dobijemo 10 jednakih dijelova. Ako kilogram ima 1000 grama, koliko grama dolazi u svaki ovaj dio? Pa 1000 dijelimo na 10 dijelova, dakle u svaki dio dolazi 100 grama. Što kaže naš brojnik 3? Naš brojnik 3 kaže da mi sada trebamo 0,3, trebamo takva 3 dijela po 100 grama. Dakle, 0,3 kilograma su 300 grama. Kako bismo zapisali što smo radili? Prvo smo cijeli kilogram, koji se sastoji od 1000 grama, podijelili na 10 jednakih dijelova. Tako smo saznali koliko iznosi 0,1 kilograma. 0,3 su naravno 3 puta više, dakle 3 puta po 100 grama je 300 grama. Pogledajmo još jedan zadatak. Koliko je 0,2 kilograma u gramima? Ponovno prikažemo kilogram, podijelimo ga na 5 jednakih dijelova i odredimo koliko iznosi svaka petina. Pokušajmo i sami. Dakle, podijelimo kilogram na 5 jednakih dijelova, odnosno 1000 grama, dijelimo na 5 jednakih dijelova, znači svaka petina iznosi 200 grama. Pogledamo naš brojnik, on kaže trebamo 2 dijela po 200 grama, što je ukupno 400 grama. Dakle, 0,2 kilograma iznosi 400 grama. Zapišimo kako smo to dobili. Cijeli kilogram, odnosno 1000 grama, prvo smo podijelili na 5 jednakih dijelova, jer smo tražili petine. Dakle, svaka petina iznosi 200 grama. Mi trebamo 0,2, znači trebamo 2 puta po 200 grama, što je 400 grama. Pogledajmo još jedan primjer. 0,3 kilograma izrazimo u gramima. Dakle, ponovno prikažimo naš kilogram, podijelimo ga na 4 jednaka dijela i u prethodnom zadatku smo vidjeli da u svaki dio dolazi 250 grama, jer 4 puta po 250 grama je 1000 grama. Dakle, tako smo odredili koliko iznosi svaka četvrtina. Naš brojnik 3 kaže da mi trebamo 3 takva dijela, 3 puta po 250 grama. Dakle, 1, 2, to je već 500 grama i još 250 je ukupno 750 grama. Dakle, 0,3 kilograma iznosi 750 grama. Zapišimo kako smo došli do toga. Prvo smo kilogram, odnosno 1000 grama, podijelili na 4 jednaka dijela i saznali da svaka četvrtina iznosi 250 grama. Kako mi trebamo 0,3, 3 puta po 250 grama je 750 grama. Vrlo često ćemo imati veće brojeve koje je možda nezgodno prikazati crtanjem. Pa pokušajmo sada odrediti 0,3 kilograma u gramima. Što bismo prvo napravili? Opet se prisjetili da 1 kilogram ima 1000 grama. Tih 1000 grama moramo podijeliti na 40 jednakih dijelova.
Tako ćemo saznati koliko iznosi jedna četrdesetina kilograma. Vidimo da je to 25 grama. Naš brojnik 3 kaže mi trebamo 3 puta po 25 grama, što je 75 grama. Dakle, 3 četrdesetine kilograma je isto što je 75 grama. I ne zaboravimo da smo u svim ovim zadacima morali znati da 1 kilogram ima 1000 grama. Pogledajmo sada vrijeme i razlomke. Sigurno ste često čuli od bake četvrt sata ili jedna četvrtina sata. Znamo li koliko je to minuta? Pokušajmo zajedno odrediti. Dakle, zamislimo jedan sat. Što nam kaže nazivnik 4? Nazivnik 4 kaže da cijeli sat podijelimo na 4 jednaka dijela. Pa podijelimo. Evo zamislimo ovako. Prvo na pola i onda još na pola. Evo, cijeli sat smo podijelili na 4 jednaka dijela. Brojnik kaže, pogledaj, jednu četvrtinu. Pogledaj jedan takav dio. Evo ovu jednu četvrtinu. Koliko je to minuta? Pa vidimo 5, 10, 15. Dakle, jedna četvrtina je 15 minuta. Što smo pri tome trebali znati? Pri tome moramo znati koliko je manjih mjernih jedinica sadržano u većeg, odnosno koliko minuta ima jedan sat. Svi znamo da jedan sat ima 60 minuta. Dakle, što smo radili? 60 minuta smo na našem crtežu podijelili na 4 jednaka dijela i na taj način dobili 15. Naš brojnik 1 je rekao da nas zanima upravo jedna četvrtina sata, dakle 15 minuta. Odredimo sada koliko iznosi 3 četvrtine sata, koliko je to minuta. Ponovno skicirajmo ili nacrtajmo sat. Nazivnik 4 kaže podijelimo ga na 4 jednaka dijela i ponovno moramo znati da u jednom satu imamo 60 minuta i da mi tih 60 minuta dijelimo na 4 jednaka dijela. U svakom dijelu vidimo nalazi se 15 minuta i nas sad zanima 3 četvrtine sata. Dakle, ovih prvih 15 minuta pa još 15 minuta, dakle još jedna četvrtina i još četvrtina. Tako da u 3 četvrtine sata vidimo imamo 45 minuta. Dakle, 60 minuta smo dijelili na 4 jednaka dijela i tako saznali da svaka četvrtina sata iznosi 15 minuta. Kako je brojnik 3, računali smo 3 puta po 15 minuta, što je 45 minuta. Pogledajmo još jedan zadatak. 5 šestina sata. Koliko je to minuta? Ponovno skicirajmo jedan sat. Pogledajmo nazivnik 6. Kaže da bismo trebali ovaj cijeli sat, dakle svih 60 minuta, podijeliti na 6 jednakih dijelova. Pa pokušajmo. Evo recimo, jedan dio, drugi dio, treći dio, četvrti dio, peti dio i ovaj koji nam je preostao je šesti dio. Odmah znamo da svaka šestina iznosi 10 minuta jer je 60 minuta podijeljeno na 6 jednakih dijelova, dakle u svakoj šestini imamo 10 minuta. Naš brojnik 5 kaže da trebamo 5 puta po 10 minuta, što je ukupno 50 minuta. I još jedan zadatak, 7 dvanaestina sata. Koliko bi to bilo u minutama? Pa ponovno skicirajmo sat i podijelimo ga na 12 jednakih dijelova. Pokušajte to i sami, pa ćemo zajedno. Dakle, na 12 jednakih dijelova. Evo jedan dio, drugi dio, treći dio, četvrti dio,
peti dio, šesti sam već nacrtala, sedmi dio, osmi dio, deveti, deseti, jedanaesti i ovaj je preostao dvanaesti dio. Vjerujem da ste vi ovo malo ljepše nacrtali. Dakle, jedan cijeli sat, odnosno 60 minuta, dijelili smo na 12 jednakih dijelova. Svaki dio, evo svaka dvanaestina, vidimo da iznosi 5 minuta. Kako mi trebamo 7 dvanaestina, dakle 7 puta po 5 minuta, što je 35 minuta. Pogledajmo sada kalendar i razlomke. Sigurno ste čuli ili je Luka rekao da trenira već pola godine plivanje. Dakle, ne trenira cijelu godinu, nego jedan njen dio. Koliko je to mjeseci? Kako bismo odredili koliko je mjeseci pola godine? Zamislimo godinu, odnosno kalendar, i pri tome opet moramo znati koliko manjih mjernih jedinica je sadržano u većoj, odnosno koliko mjeseci ima jedna godina. Svi znamo da jedna godina ima 12 mjeseci. Pola godine jednostavno odredimo tako da godinu podijelimo na dva jednaka dijela. Na primjer ovako. Dakle, 12 mjeseci dijelimo na dva jednaka dijela, u svakoj polovini se nalazi 6 mjeseci. Dakle, 12 mjeseci dijelimo na dva jednaka dijela, vidimo da je to 6 mjeseci. Koliko iznosi 3 četvrtine godine? Koliko je to mjeseci? Ponovno, zamislimo cijelu godinu, odnosno 12 mjeseci. Nazivnik 4 govori da tu godinu trebamo podijeliti na 4 jednaka dijela. Evo recimo ovako, 1, drugi dio, treći i četvrti. Dakle, godinu smo podijelili na 4 jednaka dijela. Vidimo da u svakom dijelu su 3 mjeseca. Dakle, jedna četvrtina godine iznosi 3 mjeseca. Kako je naš brojnik 3, mi trebamo 3 puta po 3 mjeseca. Dakle, mi trebamo ove 3 četvrtine, što je ukupno 9 mjeseci. Pogledajmo još jedan zadatak. 2/3 godine. Koliko je to? Ponovno, sjetimo se da godina ima 12 mjeseci i podijelimo tu godinu, kako kaže nazivnik, na 3 jednaka dijela. Pa možemo ovako. Jedan dio, drugi dio i treći dio. Vidimo da u svakom dijelu, u svakoj trećini imamo 4 mjeseca. Dakle, 1/3 godine su 4 mjeseca. Kako je naš brojnik 2, nas zanimaju 2/3. Znači, zanima nas ovaj, recimo, ova jedna i još jedna. 2 puta po 4 mjeseca, što je ukupno 8 mjeseci. Pogledajmo sada duljinu i razlomke. Znamo da duljinu možemo mjeriti metrom, centimetrom, decimetrom, milimetrom, a veće udaljenosti i kilometrom. Pa pogledajmo recimo zadatak. Koliko je pola metra u centimetrima, izraženo u centimetrima? Da bismo ovo odredili, opet moramo znati koliko je manjih mjernih jedinica sadržano u većoj, odnosno koliko centimetara ima jedan metar. Pa sjetimo se, jedan metar ima 100 centimetara. Nazivnik 2 kaže da metar podijelimo na dva jednaka dijela, da i znamo da će svaki dio iznositi po 50 centimetara. Dakle, pola metra je isto što i 50 centimetara. Pokušajmo sada odrediti 3/5 metra. Ponovno, pitamo se koliko centimetara ima jedan metar. Jedan metar ima 100 centimetara. Kako mi trebamo odrediti 1/5 metra? Cijeli metar, odnosno svih 100 centimetara, dijelimo na 5 jednakih dijelova i dobivamo 20 centimetara.
Tako znamo da jedna petina iznosi 20 cm. Kako mi trebamo 3 petine, množimo 3 puta po 20 cm, što je 60 cm. I za kraj, 3 četvrtine metra, koliko je to centimetara? Pa ponovno, sjetimo se da metar ima 100 cm, nazivni 4 kaže podijelimo 100 cm na 4 jednaka dijela, dakle svaka četvrtina iznosi 25 cm, a brojnik 3 kaže trebamo 3 puta po 25 cm, što je 75 cm. Kako duljinu možemo izraziti i drugim mjernim jedinicama, pogledajmo sljedeći zadatak. 4 petine decimetra izrazimo u centimetrima. Da bismo to uspjeli, ponovno se pitamo koliko manjih mjernih jedinica je sadržano u većoj, dakle koliko centimetara ima jedan decimetar. Znamo da jedan decimetar, evo na ravnalu, jedan decimetar je ovo. Dakle, 1 decimetar ima 10 cm. Što mi trebamo sljedeće napraviti? Trebamo ga podijeliti na 5 jednakih dijelova, kako kaže nazivnik. Ako imamo 10 cm i dijelimo ih na 5 jednakih dijelova, evo 1, znamo da u svaki dio ćemo staviti po 2 cm. Evo, tako smo dobili 5 jednakih dijelova. Znači vidimo da svaka petina iznosi 2 cm. Kako brojnik 4 kaže, mi trebamo 4 petine. Znači uzet ćemo ovih 2 i ovih 2 i ova 2 cm i ova 2. Dakle ukupno 8 cm. Pa pogledajmo još jednom. Dakle prvo smo 10 decimetara, odnosno 1 decimetar, odnosno 10 cm, podijelili na 5 jednakih dijelova i saznali da svaka petina iznosi 2 cm. Kako nama treba 4 petine decimetra, 4 puta po 2 cm je 8 cm. Dakle, 4 petine decimetra iznosi 8 cm. Koliko bi bilo 7 desetina metra u decimetrima? Kako nam je metar nezgodan za prikazati, puno veći od našeg ekrana, onda ćemo pokazati samo računom. Dakle, sjetimo se koliko decimetara imamo u jednom metru, to jest koliko jedan metar ima decimetara. Pa jedan metar ima 10 decimetara. Podijelimo tih 10 decimetara na desetine, na 10 jednakih dijelova. Vidimo da svaka desetina iznosi 1 decimetar. Nama treba 7 desetina, znači 7 puta po 1 decimetar, što je 7 decimetara. I još jedan zadatak. 2 25 metra izrazimo u milimetrima. Moramo znati koliko 1 metar ima milimetara. Pa sjetimo se. 1 metar ima 1000 mm. Nazivnik 25, 25-ine, govori da 1000 mm treba podijeliti na 25 jednakih dijelova. Dobivamo 40 mm. Znači, 1 25-ina metra je 40 mm. Kako mi trebamo 2 25-ine, dakle 2 puta po 40 mm, je 80 mm. Pa su 2 25 metra isto što i 80 mm. Bravo, ovo ste odlično svladali i za kraj možemo odigrati dvije igrice za ponavljanje ovoga. Pogledajmo. Desetina litre. Dakle, litru trebamo podijeliti na 10 jednakih dijelova. Dobijemo decilitar. Što bi bila stotina kune? Kunu podijelimo na 100 jednakih dijelova i dobijemo lipu. Šezdesetina sata. Sat podijelimo na 60 jednakih dijelova i dobijemo minutu.
i tako dalje. Evo vi trebate spojiti odgovarajući izraz s lijeve strane s pojmovima na desnoj strani i na kraju možete provjeriti točan odgovor. A druga igrica je nešto malo zahtjevnija, pa savjetujem da zadatke iz druge igrice prvo rješavate u bilježnicu. Primijetit ćete da su ovdje razlomci malo drugačije zapisani nego što smo ih mi do sada pisali. Zapisani su kosom crtom i vrlo često ćete u literaturi naći i taj oblik razlomka. Znači ovdje vidimo 1/4 tone, zanima nas koliko je to kilograma. Ukoliko damo pogrešan odgovor i provjerimo, nećemo moći nastaviti dalje, trebamo se ispraviti, potražiti pogrešku i nakon točnog odgovora možemo nastaviti dalje. Prisjetimo se, evo u ovom zadatku, 17:30 sata treba izraziti u minutama. Opet morate razmisliti koliko minuta sadrži jedan sat. Dakle, stalno razmišljamo koliko je manjih mjernih jedinica sadržano u većoj. Pogledamo na koliko jednakih dijelova to treba podijeliti i ne zaboravimo da brojnik kaže koliko takvih dijelova onda uzimamo. Ove dvije igrice možete sami odigrati više puta i na taj način uvježbati razlomke i mjerne jedinice. Igrice vam se nalaze na ovim linkovima i QR kodovima. I za kraj imam prijedlog za matematičku slikovnicu. Možemo pokazati da 1/10 metra je 1 decimetar. Od trake papira možete izraditi 1 metar, podijeliti ga na 10 jednakih dijelova, obojati ih različitim bojama i tako vidjeti i zapamtiti da 1 metar ima 10 decimetara, odnosno da je decimetar samo 1/10 metra. Možete naznačiti i centimetre, pa na taj način vidjeti da u metru imamo i 100 centimetara, odnosno da je centimetar 1/100 metra. Do sljedeće video lekcije, srdačan pozdrav!